sišli smo u potok. Bilo mnogo kamenja i stijenja, a vode nigdje. Sve jače je ukao jer smo noseći ga udarali s njim o stijene koje nismo vidjeli u mraku. Na kraju nas je zamolio da ga ostavimo jer više nije mogao podnijeti bolove. Nekomu je dao bombu i mi smo polako nastavili put. Uskoro se kroz kolonu pronijela vijest, tiši, blizu smo asfalta. I trnci su mi prošli kroz tijelo, iza nas je odjeknula bomba. Shvatili smo da se ranjenik ubio. Nakon samo nekoliko sekundi poče pucnjava iz Prage koja je bila preko puta kud smo planirali preći asfalt. Projektili su osvijetlili nebo, kao da je dan. Shvatili smo da smo upali u zasjedu. Ponovo su počeli krici i pozivi u pomoć. Ranjeni su na sve strane plakali i molili da ih neko ubije. Pomislio sam da je to kraj.